ce vrea George. Ouă e mama, a ouă e tata. Peppa. Ne baș dobro. Mama i tata pripremaju doručak za Pepu i Đorđa. Doručak je gotov! Pepa ima crvene točkice po licu. Mama, ne osjećam se baš dobro. O, draga Pepa, ni ne izgledaš baš dobro. Ma ne brini, nazvaću doktora Smeđe Medića. Doktor Smeđe Medić pri telefonu. Pepa se ne osjeća dobro. Lice je prekriveno s crvenim točkicama. O, stavite Pepu u krevet, a ja odmah krećem prema vama. Doktor Smeđe Medić došao je pregledati Pepu. Bog, Pepa, kako si mi ti danas? Ne osjećam se baš dobro. Molim te, isplazi jezik. Nije ništa ozbiljno. Pepa ima samo mali osip. Hoću li dobiti lijek? Osip će jako brzo nestati, ali ako hoćeš, mogu ti dati malo lijeka. Da, molim vas. Bojim se da nije baš jako ukusan. Otvori usta. Blah, odvratan je. Jako si hrabra i odlično si to podnijela. Pepa mora ostati u krevetu. Nazvaću vas kasnije da provjerim kako se osjeća. Može li Pepa primati posjete? O, da, naravno da može. Osip uopće nije zarazan. Doviđenja. Doviđenja, doktore Smeđe Mediću. Mama, smijem li sad ustati? Doktor Smeđe Medić rekao je da moraš ostati u krevetu neko vrijeme. Oh, ali dosadno mi je. Doktor Smeđe Medić je rekao da smiješ primiti posjete. Može li me Suzi posjetiti? Ovca Suzi, Pepina je najbolja prijateljica. Nazvaću Suzinu mamu. Ne. Dobar dan, gospođo. Može li Pepa razgovarati sa Suzi? Bok, Suzi. Ne. Bok, Pepa. Ne osjećam se baš dobro. Imam crvene točkice po licu. Je li te posjetio doktor? Da, doktor Smeđe Medić je bio. Rekao je da nisam baš dobro i da sam jako hrabra. Znači da si zbilja bolesna? Da, da. Ne pretvaram se. Moram ostati u krevetu. Doktor Smeđe Medić mi je dao lijek koji je zbilja grozan. Doći ću do tebe. Ne. Obući ću odjeću medicinske sestre. Suzi je došla posjetiti Pepu. Suzi nosi kostim medicinske sestre. Pas Deni i zečica Teja također su došli. Bok, Pepa. Bok. Ne. Kako se osjećaš? Nisam baš dobro, Suzi. Moram ostati u krevetu. Što možemo učiniti da ti bude bolje? Možete mi dati sok od naranče. Dobro! Pepa čini se baš uživa u društvu. Hvala ti, Suzi. Osjećaš li se malo bolje? Samo malo. Deni? Molim te, pitaj moju mamu mogu li dobiti malo sladoleda. A ti, Tea, možeš li mi donijeti malo cvijeća iz vrta? Doktor Smeđe Medić navratio je vidjeti kako je Pepa. A, dobro, sestra je već ovdje. Kako je naš pacijent? A, ja nisam prava sestra, samo se pretvaram. A, dobro, želiš da ja malo pogledam? Da, može. Ma vidi ti to, nema više crvenih točkica, potpuno si zdrava. Nisam li bar još malo bolesna? Kako se osjećaš? Mislim da moram još malo ostati u krevetu. Znam jako zanimljivu igru s loptom u vrtu. Tko se želi igrati? Ja isto! Pravo čudo! Ozdravljenje u sekundi! Ha, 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 ha